Ćao svima, danas ćemo napraviti jedan slatkiš bez šećera. Vrlo je jednostavno za napraviti i baš je onako ukusno, fino. Za to nam treba dvije čokolade sa stevijom. Znači ovdje ima 80 grama, znači dvije čokolade od 180 grama. Da sam našla 200 grama ja bih uzela, ali nisam s obzirom da one idu samo sa ovako po 80 grama. Također nam trebaju ove korpice. Treba nam otprilike oko 400 grama voća. Ja sam uzela crveno voće čisto da zbog boje bude malo drugačije. Mešano voće sam uzela, tako da mi je to, eto da kažem, interesantna kombinacija. Naravno, vi možete uzeti kako god želite voće. Treba nam 4 kašike kokosovog ulja i treba nam jedna šačica koštunjevog voća. Ja sam stavila i bademe i orase i lešnike. Prvo što ćemo da uradimo je da otopimo ove dve čokolade u jednoj zdeli na pari sa 4 kašice kokosovog ulja, pa možemo sada to da uradimo. Ćemo da istucamo i da bude onako zrnasto, sitno, ali opet kažem treba da dok se jede da se osjeti pod jezikom, tako da neće to biti previše sitno, pa sam uzela s toga čekić, a ne onaj praktični multipraktik, odnosno seckarcu. Da ubacimo malo koštunjevog voća u svaku korpicu. Znači, koliko god imate čokolade, toliko sipate i korpica. I to izgleda ovako. Znači ovdje imate otprilike 2, 4, 6, 8, 10, 12 korpica. Sada ćemo te korpice da stavimo na neki tanjir i ubacimo u zamrzivač. I kad se to dobro zamrzne, onda izvadite iz zamrzivača i onda mogu da se jede.